Predstavit ćemo rezultate projekta LEP 2 i lokalnog partnerstva za zapošljavanje. Molim vas pozdravite voditelje projekta i direktora zaklade Innovate, gospodina Nikolu Perišu. Lijep pozdrav svima. Kao što je Matija već unaprijed govorio i gospođa Amra Selesković iz Međunarodne organizacije rada, naše lokalno partnerstvo za zapošljavanje Livno je jedino na ovome području Herceg-Bosanske županije, pa čak i Zapadno-Hercegovačke županije, tako da predstavljamo jedan dio i Bosne i Hercegovine. Nas, 11 partnera u lokalnom partnerstvu za zapošljavanje, okupili smo se zajedno upravo da svoja nastojanja da smanjimo nezaposlenost dovedemo na što manju razinu, da osobe koje su na evidenciji rada, da se sustavno brišu s evidencije, ne samo što su dobili posao, nego i oni profesionalno nezaposlene osobe, a to su one koje su na zavodu za zapošljavanje samo radi neke osobne koristi, a nisu aktivni tražitelji posla. Kao što možete vidjeti, članovi lokalnog partnerstva za zapošljavanje Livno su kao vodeći partner zaklade Innovate, grad Livno kao lokalna uprava, Narodno sveučilište Livno kao partner koji provodi znači službene obuke, Županijski zavod za zapošljavanje, Ekosir Puđa d.o., Continental Adventure, Wood Art, Coxpor, M-Wood, Udruga roditelja djece s posebnim potrebama Puž i CEUP, Centar za edukacije i upravljanje projektima. Svaki od ovih navedenih partnera u projektu naravno ima svoje zadatke. Zadatak zaklade Innovate je bilo voditi zapravo cijelu ovu priču. Grad Livno kao asistent projekta također da nas upućuje u sve, da odradi dio koji je vezan za turističku zajednicu. Narodno sveučilište da provodi edukacije koje smo imali, a to je edukacije za stolarstvo i 3D modeliranje. CEUP, Centar za edukacije i upravljanje projektima je provodio obuke i edukacije za turizam, turističke djelatnike, znači voditelje turističke poslovnice i turističke vodiče. Privatnici u projektu su tu kako bi eventualno zaposlili, znači osobe, već imamo i dva turistička vodiča koja su našla svoje radno mjesto u partnerskoj firmi. Ako sam nekoga zaboravio, nemojte me krivo shvatiti, nije bilo namjere. Udruga Puž također kao nevladna organizacija nama je na pomoći kako bismo uključili što više osobe s invaliditetom i one osobe koje su marginalizirane da se uključe u tržište rada. Probat ćemo, ali ne ide, pa ako možete, o, ide. Evo ovo su neki od rezultata koje je lokalno partnerstvo za zapošljavanje Livno do današnjeg dana ostvarilo. To su 34 obučene osobe. 34 obučene osobe su bile u tri različita certificirana programa. Obuke za 3D modeliranje, njih je položilo uspješno 9, stolarstvo, osnove stolarstva 7 osoba i jedan od možda atraktivnijih obuka koje smo imali, a to je u turizmu za voditelje turističke poslovnice i turističke vodiče. Certificiranje programa je zapravo bilo prvo certificiranje programa u našoj županiji koje je provodilo Narodno sveučilište Livno, dok je turističke obuke Centar za upravljanje projektima, kao što sam već ranije spomenuo. Tako da sve ukupno sada imamo 28 certificiranih osoba u ova tri programa. Osim osoba koje su bile na programima znači za osposobljavanje, imali smo i polaznike Start and Improve Your Business obuka, odnosno pokreni svoj posao. Tu smo imali nekih 17 prijava, od 17 prijava 10 osoba je dostavilo svoje poslovne planove. Nakon prezentacija našim upravnom odboru, odnosno ekipi koja je ocjenjivala poslovne planove, njih 8 je se uspješno registriralo i dobilo bespovratna sredstva u iznosu od 6600 maraka, što su utrošili na svoje znači stvari, to su bile ili inventar, ili neka nova oprema, ili početna ulaganja, primjerice fiskalna kasa, najamnine i sl. Tako da možemo nakon svih ovih obuka koje sam spomenuo govoriti o brojci
13 zaposlenih osoba koje su završile obuke i 8 samozaposlenih. Naknadnim pregledom zapravo 13 zaposlenih osoba uvidjeli smo da je zapravo njih samo dvoje zaposleno kao turistički vodič, odnosno ono što su položili. Ostali su se snalazili kako su znali, neki su privatno pokrenuli poslove, primjerice turistički vodiči koji se mogu samo zaposliti ovisno o tome da ih neko angažira, dok ostali kako je se ko snašao. Jedni od rezultata koje svakako moramo napomenuti, to su sljedeći, da su obuke koje smo imali za osnove stolarstva i za 3D modeliranje bile prve obuke certificirane za obrazovanje odraslih na razini Herceg-Bosanske županije. Što to znači? To znači da mi do sada u našoj županiji nismo imali certificirane obuke za obrazovanje odraslih do pojavljivanja lokalnog partnerstva za zapošljavanje Livno koje je provodilo navedene obuke. Nadamo se da će ovim obukama uslijediti zapravo rast tih obuka koje će uslijediti poslije, ovisno o tome kako se partnerstvo bude mijenjalo, jer ono je promjenjivo. Znači, ukoliko shvatimo da nam primjer stolarstvo više ne drži vodu, onda lako mi u partnerstvu prilagodimo obuke primjerice za CNC operatere koje su bile jedni od, kako da kažem, atraktivnijih zanimanja i obuka na razini cijele Bosne i Hercegovine. Također, organizirali smo i prve organizirane obuke u turizmu na području Herceg-Bosanske županije, gdje su osobe koje se prijavile za obuke imale priliku slušati sve ono što je Centar za upravljanje edukacijama i projektima spremao za njih, kako bi što bolje položili svoj državni ispit pri Federalnom ministarstvu turizma i zaštite okoliša. Njih svi 12 koji su izašli na polaganje stručnog ispita za turističke vodiče, turističke vodite, turističke poslovnice, uspješno su položili i evo, moram ovom prilikom stvarno pohvaliti Centar za edukaciju i upravljanje koji ih je pripremio i dobili smo povratnu informaciju od Federalnog ministarstva turizma i zaštite okoliša da je prvi put učinjeno tako nešto, da je neko došao spremljen i da su svi oni koji su organizirano došli zaista i položili. Ono što je trenutno u izradi, a to je akcijski plan za zapošljavanje grada Livna, mi se nadamo da će u naše partnerstvo u neko skorije vrijeme, a to već ćemo imati kasnije priliku čuti od kolegice Ivane kao asistenta projekta, da se i druge lokalne jedinice prijave našem partnerstvu, odnosno da se čak to širi na Herceg-Bosansku županiju, jer spominjemo uvijek da nismo stalno limitirani na Livno, nego svoje djelovanje širimo dalje. Ured turističke zajednice, jedan od projektnih, kako da kažem, zadataka grada Livna je osposobiti rad turističke zajednice. Neki ste možda imali priliku vidjeti, neki ne. Naša turistička zajednica trenutno ima svoj ured koji je, znači, infrastrukturno odrađen. Apsolutno svi vodoinstalaterski, električarski radovi i slično su odrađeni. Sada je na redu u drugoj fazi ovoga projekta, znači u nastavku koji još nije došao do početka ove konferencije, da se taj ured turističke zajednice i opremi. Nadamo se da će tom opremom i otvaranjem turističkog ureda turističke zajednice zapravo pronaći svoje radno mjesto i neke od ovih osoba koje su završile obuke u turizmu. Još jedna stvar koju moram naglasiti, a to je naša web platforma koja se naziva lira.ba. Lira.ba je web platforma koja okuplja poslodavce, tražitelja posla i studente, poslodavce, da im omogućava pretraživanje tražitelja posla, da im praktički može ući njihov profil, vidjeti čim se oni bave, što su oni to, za što su oni osposobljeni i slično, da objavljuju edukacije koje oni nude, što to znači da neki od vas koji ste ovdje prijavom na našu web platformu koja je prošla tu testnu fazu, možete objaviti apsolutno sve edukacije koje vi imate u svom poduzeću, primjerice. Imate javni govor, nastup javnog govora za neke poduzeća i organizirate edukacije za to, možete objaviti to i svi potencijalni tražitelji posla i oni zainteresirani mogu se prijaviti. Također, tražitelji posla, nismo tu išli u, kako da kažem,
u kontru Zavodu za zapošljavanje, nego smo više ohrabrili mlade ljude da se prijave na web platformu u smislu da registriraju svoj profil, da tamo učitaju svoj životopis i ono čime se stvarno bave, upravo kako bi se povezalo sa potencijalnim poslodavcima. Osim poslodavaca i tražitelja posla, tu su zamišljeni i studenti u smislu da usavršavaju svoje znanje, da naprave svoj profil i unesu podatke o onome čime se trenutno bave, odnosno što studiraju. Primjerice, tu se otvara mogućnost za potencijalno stipendiranje studenata od strane privatnika koji bi kasnije te studente mogli primiti kod sebe i u svoje poduzeće.